Bog. Kako je Mario? Odlično. Hvala. Oni su uvježbani profesionalci spremni za svaku situaciju. Čak i skočiti pred metak radi štićene osobe. Vježbe nikad dosta. Prolaze se različite situacije od napada na štićenu osobu vatrenim oružjem, preko gađanja vatrenim oružjem do nailaska štićene kolone na blokadu. Ništa se ne smije prepustiti slučaju. To jednostavno uđe u vas, to je dio vašeg života, to je vaš život i za to ste spremni dati svoj život za štićenu osobu. To je naš poziv, svih nas. Uz vrhunsko rukovanje oružjem, poznavanje protokola i virtuozno upravljanje vozilom, važno je i poznavanje borilačkih vještina te dobra kondicija. Tijelo će odraditi svoje i dovoljno je čvrsto da tako nešto istrpi. A to je isto se veže na naše postupanje u slučaju napada na nekakvu štićenu osobu. Znači mozak je taj koji tjera, a tijelo će pod adrenalinom odraditi sve. Odradili su i velik posao tijekom obilježavanja ulaska Hrvatske u Europsku uniju. Pripadnici Uprave za posebne poslove sigurnosti imali su čak 64 štićene osobe na jednom mjestu. Uprava za posebne poslove sigurnosti je svakodnevno spremna na bilo kakvu ugrozu štićene osobe. Evo i sami ste vidjeli ovih par vježbi kako oni uvježbavaju svakodnevno, tako da smo spremni svim izazovima koje se mogu dogoditi štićene osobe. U svečanoj pratnji štićenih osoba oko glavnog se vozila redovito nalazi motociklisti u svečanim odorama. Osim u svečanoj povorci, motocikli se u svakodnevnom radu koriste za čišćenje trase štićene osobe, te kao prethodnica i zaštitnica. Iza svakog dobro odrađenog posla, mjeseci su napornog rada i pomnog planiranja. Zapravo najveća je vrijednost policije predvidjeti na vrijeme sve moguće nepredviđene situacije, adekvatno obučiti ljude i da možemo na njih odgovoriti na način kao što se to od nas zapravo i očekuje. Jer u ovom poslu nema mjesta za pogreške.